Osime razine gospodin Vinko Garmac. Osmice gospođa Iris Bubler. Osmide gospodin Ivan Šarić. U osnovnoj školi oca Petrovice osmija razine gospođa Franka Baletić. Osmime razine gospođa Ana Paradžić.
u našem školovanju, a također bi zahvalili gospođi Vivi Visković što vam je organizirala i omogućila ovu lijepu priliku.
Zamolila bi ravnateljica osnovne škole Otar Petra Perića da uruči...